dobrodošli na ovu svečanu sjednicu i ja svakako ću vam se zahvaliti što ste i ove godine došli na svečanu sjednicu da obilježimo jedan dan u godini, da posvetimo našem širokom dijelu. Evo, vidjeli ste priču, mislim da se ima tu šta i vidjeti, da je to grad u kojem se može živjeti i grad u kojem će ljudi i dolaziti i ostavati stvarati svoje obitelji. Ja ću se zahvaliti, ovdje je Vinko najavio nekakve promjene u narednom periodu što se tiče rukovodstva gradskoga. Tu i ja stanam i ja stvarno mogu ovom priliku zahvaliti se svima vama koji ste ovdje, zahvaliti se i predsjedniku vijeća i našim vijećnicima u svim mandatima, a što su sudjelovali u konstruktivnom radu naše gradske uprave kroz cijelo ovo vrijeme. Mislim da smo trudili se da budemo servis, kako kažu, i građanima i našim gospodarstvenicima i svim segmentima života u našem gradu i mislim da smo i tu i postigli značajne rezultate u zadnjih 30 godina. Kad govorimo o početcima i demokratskim promjenama, i tu svakako mi pada na pamet na Domovinski rat, i da se zahvalimo posebno najvećoj vrijednosti koju danas uživamo, to je sloboda, a za to su zaslužili svakako naši branitelji i trebamo im uvijek odati poštovanje i priznanje jer su dali sve što su imali. Što se u zadnje vrijeme i u Hrvatskoj i ovdje braniteljima posvećuje jedna značajna pozornost i obilježavaju se razne obljetnice i stradanja i to treba i dalje raditi. Ja bih se zahvalio ovdje i evo, naravno i medijima koji su to sve uredno pratili. I zahvaljujem se ovdje i svim razinama vlasti, našoj županiji, na jednoj korektnoj dobroj suradnji, našim ljudima i ministrima u federalnoj vladi. Ja isto mogu se pohvaliti da smo tu na jednoj komunikaciji, da možemo svaka doba komunicirati sa našim predsjednicima vlada, našim ministrima, kad je pitanju nekakav problem, to je svakako ono što je dobro za funkcioniranje lokalne zajednice, jer bez te potpore i sviju vas ovdje ne može lokalna zajednica nedovoljno stiče proračunski, nedovoljno je tu sredstava da kad bi se moglo sve ovo i ovi milioni koji su uloženi realizirati. Proračun je u odnosu na prvi moj mandat utrostručen praktično. Značajno prihodi su se povećali i porezni, ali svakako tu je i dobro imamo u zadnje vrijeme i dotacija sa viših razina i županije i federacije. I tu u ovom priliku zahvaljujem se svim našim ministrima, ovdje i županijskim i federalnim i državnim, ako ih ima. A u cijeloj ovoj priči ja ću ovdje istaći ime predsjednika Dragana Čovića, koji je meni osobno uvijek na dispoziciji kad je trebalo iskomunicirati bilo šta od ovih stvari o kojima sam govorio. I svakako mu hvala. Dragan je, naš predsjednik je tu uspio i stvoriti jednu političku klimu i ambijent sa nama načelnicima kroz naša redovita druženja. Uspio je nas povezati sa hrvatskom vladom, jer iz godine u godinu sve više i više se dolazimo do projekata koje je kandidirao. Tako, predsjedniče, u svakom slučaju, hvala vam još jednom. A
što se tiče nas kao gradske uprave, sve ovo vrijeme radili smo ono, politiko umijeće je moguće, radili smo ono će izvući u datom trenutku zbog onih ograničenja kojima sam govorio i mislim da smo tu dali od sebe maksimalno i trudili se da budemo na dispoziciji svim korisnicima i proračuna i našim građanima. I u našoj strategiji koja se spominje ovdje u ovom filmu, cilj nam je bio u prvom redu da zadržimo u ruralnim sredinama i našim mjesnim zajednicama, da zadržimo naše Šeljkobriježane. I mislim da smo to uspjeli, pogotovo tamo gdje smo riješili pitanje komunalne infrastrukture, vodovoda i puteva, a posebno ovih puteva. I danas nemamo velik pritisak na ovu našu središnji dio Širokog Brijega i to je svakako dobro da ljudi ostaju u mjesti Zenica gdje su se rodili, gdje prostora ima i dobro je da ljudi ostanu. Što se tiče razvoja gospodarstva našeg, spominju se zone, tri zone poslovne. Imamo tu skoro već problem da nam fali zemljišta, imamo i objektivnih razloga što su zone popunjene, a drugi su ovih zakonskih gdje ne možemo rješavati pitanje tog vlasništva zemljišta, ali to je nada tjesi da će se to u nekom narednom periodu riješiti, jer naši gospodarstvenici godine u godinu podnose zahtjeve za proširenje svojih kapaciteta, neki osnivaju nove manje jedinice poslovne, ali ovi što su već izgradili, postoje im nedovoljno prostora. I tu treba svakako i dalje biti na usluzi, jer za cjelokupni razvoj Širokog Brijega i društva općenito su ljudi zaslužili naši gospodarstvenici, ja to ću i ovaj put ovdje otvoreno javno reći, jer bez toga njihovih projekata ne bi bilo niti ovih 9000 koji govorimo uposlenih. I danas praktično imamo jedan problem da nam skoro nedostaje radne snage. I treba i dalje nastaviti od široko napraviti prostor gdje će ljudi i dolaziti iz drugih sredina i zapošljavati se. Nadam se da će se u budućnosti i radnici, i djelatnici svih i privatnog gospodarstva i javnog sektora biti zadovoljni isplaćom. Plaća je uvijek problem, ali evo, i tu se prave se pomaci u pozitivnom smjeru, tako da danas imamo trend da nam se pojedinci koji su nekad prije 5-6 ili 7 godina otišli vani, da se pojedinci čak i vraćaju i to je svakako dobra stvar i na tom treba. A što se tiče socijalnih mjera, ja mislim da su te socijalne mjere na jednoj visokoj razini i za razvijenje društva nego što je naše. Tu smo i mi kao lokalna zajednica daje maksimum što možemo, a županija je tu stvarno pokazala jednu širinu i ta danas socijalna davanja, pomaganja ljudima radi danas lakšeg odgoja djece. I danas nam praktično i fali nam, evo već zbog tih mjera, to je fali nam prostora u dječjim vrtićima i mislim da u budućnosti trebamo raditi da se otvori, da se omogući svakom djetetu da koristi usluge dječjih vrtića. Evo, što se tiče budućnosti Širokog Brijega, ja sam optimista i ja sam uvjeren da će ovi trendovi pozitivni nastaviti se, da će se u narednom periodu zbog ovih nekakvih aktivnosti
oko izgradnje prometnica, brzih, da ćemo se tu znati uvezati na najbolji mogući način i što je svakako preduvjet za dalji razvoj. Jer imamo dobru poziciju, odličnu poziciju imamo, tu nam je blizina Mostara, tu nismo daleko ni od Hrvatske, tako da ja se ne plašim uopće za široki bijeg. Mi možemo biti zadovoljni sa ovim postignućima, ali naravno da treba uvijek težiti i pokušati napraviti što je moguće bolje i više, jer ovaj narod zaslužuje to. Kroz povijest dugo smo trpili i patili pod raznim režimima koji su nas vukli nazad, da ne naprijed, ali evo došlo je vrijeme kad sami o sebi odlučujemo i onda svi skupa zajedno, svi skupa možemo stvarno otvarajući se mogućnosti da neke stvari i postignuće napravimo i brže i jače i da budemo evo svi zadovoljni i da ostanemo i opstanemo na ovim prostorima koje smo evo sačuvali u proteklim ratovima, a pogotovo u Domovinskom ratu. Još jednom ja ću privesti kraju. Ja ću se zahvaliti svima vama ovdje, vidim tu sad ravnatelja škola koji se ne bi znali dobro zahvaliti na ovim danima škola, pa evo ja se i njima zahvaljujem i svima vama. Zahvaljujem se na evo, svemu što dajete bilo koji su doprinos za razvoj širokog brijega i na kraju čestitam našim širokobriježanima dan grada, a svakako i mojim susjedima iz Posušja, čestitam koji obilježavaju isto ovih dana dan grada i želim uspjeha u narednom periodu. Živjeli, hvala!